Producent, režiser Boško Grubić ili kako bi se to umjetnički reklo Bobby G, prvi Hrvat koji je dobitnik prestižne, najprestižnije američke televizijske nagrade Emmy i to čak dvije, evo ovdje imamo i dokaz, ovo je posljednja, dobivena je za jaje koje ste upravo vidjeli, koje se nije htjelo kuhati na struji nego na plinu. Inače, evo, izdao i CD, zapravo ti komuniciraš sa više medija, ti si i bivši student masovnih komunikacija. Evo, riječ dvije, kada je riječ o tom komuniciranju na području tržišta, što je danas trend, dolaziš iz Amerike, poznaješ te suvremene nove tehnologije, što su danas trendovi, što je ono krajnost? Totalna krajnost je znači mobilna tehnologija, znači sve je mobilno, sve se prenosi na telefone ili na uređaje koji su mobilni, znači koji imaju internet konekciju, bluetooth konekciju, GPRS i sve ove brze UTF, ne znam kako se to zove kod nas tu, tehnologije koje prenose i televizijski signal i audio signal. Znači opet je to on demand sadržaj, ali i programi koji se prenose u real time. Ako mi idemo u Hrvatskoj prema tim trendovima, kako se valja pripremiti? Ja mislim da se Hrvatska televizija definitivno treba pripremiti za to, pošto to je jedan od njihovih kanala koji trebate gledati i truditi se da budete spremni za to ako taj kanal uspije. A po meni će uspjeti sigurno, već danas ima 44 milijuna pretplatnika za te mobilne televizijske programe.